Dođi, Duše Sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme, govoraše Isus, čemu je slično kraljevstvo Božje? Čemu da ga prispodobim? Ono je kao kad čovjek uze gorušićno zrno i baci ga u svoj vrt. Uzraste i razvi se u stablo, te mu se ptice nebeske gnijezde po granama. I opet im reče, čemu da prispodobim kraljevstvo Božje? Ono je kao kad žena uze kvasac i zamijesi ga u tri mjere brašna dok sve ne uskisne. Hvala Isus i Marija, dragi gledatelji već tradicionalne emisije Pod smokvom. Danas razmišljamo o jednom zanimljivom evanđelskom odlomku gdje Isus uspoređuje kraljevstvo nebesko s nekim već poznatim, nama svima poznatim sadržajima. No, valja se prisjetiti da kada god Isus, na primjer, u blaženstvima govori o kraljevstvu nebeskom, onda stavlja ga u prezent, u sadašnjost, u ovo vrijeme. Sjetite se odmah prvoga blaženstva. Kaže, blago siromasima duhom, njihovo jest kraljevstvo nebesko. I na kraju blaženstva, blago progonjenima zbog pravednosti, njihovo jest kraljevstvo nebesko. Dok za druga obećanja, blaženstva, zapravo on stavlja u futur, dakle u nadolazeće vrijeme. Drugim riječima, sam Isus zna da svojom prisutnošću donio nam je već to kraljevstvo. I velika je opasnost da mi odgađamo trenutak življenja toga kraljevstva za neko drugo vrijeme, a zaboravljamo da već imamo početke toga kraljevstva ovdje na zemlji dolaskom Isusa Krista. U današnjem evanđelskom odlomku on uspoređuje to kraljevstvo sa dvije važne stvari. On kaže da je kao kada čovjek uze gorušićno zrno i baci ga u vrt. Uzraste, razvi se u stablo, te mu se ptice nebeske gnjezde po granama. Znamo svi gorušićno zrno, koliko je to sitno. Mislio sam danas nositi da vidite, ali ne biste vidjeli zbog toga što je toliko maleno da ne biste ni vidjeli na ekranu. Međutim, ta malenost gorušićnog zrna nije prepreka za nešto veliko, veliko stablo. Ali ne samo za veliko stablo, nego to stablo postaje, rekao bih, oazar utjehe odmora pticama. Isus želi ovo reći. Svako naše maleno djelo koje činimo zato što smo njegovi, donijet će uvijek plodove, pa makar mi ne bili svjesni toga, jer će Bog uvijek blagosloviti to. To ponekad traži vrijeme, traži strpljivosti, ali korak po korak doći ćemo do ostvarenja nečega što nadilazi čak trud koji smo uložili. Dakle, prva stvar, malenost naših djela koje će donijeti veliko, veliko ostvarenje za Božje kraljevstvo. I druga stvar kojom Isus uspoređuje kraljevstvo nebesko jest da on kaže, ono je kao kada žena uze kvasac i zamijesi ga u tri mjere, brašna, dok sve ne uskisne. I to nam je poznato, kvasac. Ovdje možemo primijetiti da neznatan predmet, sadržaj, začin, da se tako izrazim, daje toliko prostora, imamo i kruha od toga poslije, dakle daje toliko blagoslova na našem stolu. A to je jedna banalna gesta koju čini jedna žena. Naravno da kod kvasca stvari idu brže, dok kod gorušićnog zrna treba vremena. Kada uspoređujemo jednu i drugu, onda ćemo primijetiti Bog je onaj koji određuje ritam naših ili ostvarenja rezultata kod naših gesta. Mi nismo mi ti koji ćemo odrediti ritam.
trebamo pustiti to Bogu. Za neke stvari brzo nam idu, za druge stvari trebamo strpljivo, trebamo dugo čekati. Ali u jednom i u drugom slučaju, kada god radimo, gledajući prema Kristovom nebeskom blaženstvu koje nam obećaje, uvijek će dati plodova. Danas nešto radimo, ne vidimo rezultat odmah, strpljivo. Nešto krenemo odmah, vidimo velike rezultate i tada isto oprez. Ne trebamo se zaletavati. Bog vas blagoslovio. Ako vam se sviđa ovaj video uradak, evo molim vas lijepo, možete se i pretplatiti na naš kanal. Lajkajte to, bit će vam blagoslov.